Pravice, evo ga ponovno. U muzeju. Dobro jutro. Da, u muzeju i to u muzeju grada Zagreba kako bi vam predstavili izložbu Zagreb na kotačima. Otvorena je 24. i traje do 23. Znači mjesec dana izložba će trajati i ovo je zapravo izložba koja spaja dva muzeja, muzej i jednu udrugu koja se zove muzej, a čemu se tu radi reći će nam gospođa Vesna Lajner iz Muzeja grada Zagreba. Dobro jutro i vama, želim suradnja dvaju muzeja, možemo reći. Dobro jutro. Da, to je suradnja dvaju muzeja, Muzej automobilizma Ferdinand Budicki i Muzeja grada Zagreba i to nije bez razloga, jer naš muzej, kao što znate, čuva i baštini sve što je vezano uz grad Zagreb, pa tako i dio vezan uz automobilizam i razvoj uopće automobilizma u Hrvatskoj. A ove godine se slavi 115 godina Hrvatskog autokluba, sad je bio reli svjetski prvi puta u Zagrebu, zato isto smo upravo ju otvorili u to vrijeme, a kolega Valentino Valja koji vodi taj muzej, koji nažalost nije više u Zagrebu, mi na neki način želimo mu pomoći i ukazati da se taj muzej vrlo vrijedan, za koji su zainteresirani mnogi naši građani, a bit će i turisti, vrati u grad Zagreb. Hvala vam najljepša i hvala vam što ste najavili mog sljedećeg sugovornika, Valentino Valjak, autor ove izložbe i autor tog slavnog, već možemo reći, muzeja automobila. Dobro jutro vam želim. Samo da kažem, ovaj bicikl ovdje što stoji i nije zbog moje košulje. On je stvarno izložbeni primjerak. Dobro jutro, gospodine Valjak. Dobro jutro i pozdrav gledateljima. Izložba koja ne govori samo o automobilima, to jest govori najviše o automobilima, automobilističkim utrkama, ali i mnogo šire zapravo, o automobilu koji je utjecao na cjelokupni život građana. Da, evo kao što je Vesna rekla, 115 godina obilježavamo kad je ta prva mobilna gospoda osnovala prvi hrvatski automobilni klub 1906. na ćošku. Automobilni, kažemo, nije to greška, tako govorilo. Automobilni je bio izraz tog vremena, je to nasljednik Hrvatski autoklub i 1906. na ćošku Frankopanske Ilice osnovana je prvih 15 vozača i tako je krenula institucionalno ta naša mobilna priča. Vidimo da od početka, pa ovdje se na izložbi, ja sam je pregledao malo od početka, od kad su automobili došli, počelo je odmah utrkivanje. To je nekako nerazdvojno. Pa vrlo brzo, znači cijeli ovaj projekt je prvo izašla monografija Bešte ljudi da auto, pa Muzej automobila Ferdinand Budicki i samog toga su izašle izložbe koje radim već dugi niz godina. Znači 1901. Ferdinand Budicki dobio je prvi auto u Zagreb, 1906. osnovano je društvo, a prva utrka Zagreb-Varaždin-Zagreb bila je 1912. godine, znači sljedeće godine ćemo imati 110 godina od utrke i možemo reći da je pobjedio gradonačelnik Vjekoslav Heinzel s brzinom od 45 km/h. Dobro, ne znam da li se tada smjelo pobijediti gradonačelnika, ali ne bi ulazio u te političke sfere. Što se može vidjeti sve ovdje na izložbi? Ovo što mi sad pokazujemo kamerom zapravo je dio onoga što se može vidjeti, jer dio je i vani u dvorištu. Da, pa znači ako krenemo sa vanjske strane, vani su dva automobila Forte iz 1922. i jedan Traxion Avant iz 1955. Unutar same izložbe imamo motore i bicikle, a ostalo se svodi na fotografije i video materijale vezano za povijest automobilizma. Radi se o rijetkim i nikad viđenim materijalima iz privatnih obiteljskih albuma, znači obitelj Budicki, Heinzel, Gavrilović, prva zagrebačka vozačica Alma Balej, ima preko 80 fotografija i stvarno se može ući u taj period i izložba obrađuje period do 45. godine. Vidjeli smo možda pri početku našeg gledanja, iza nas je stajala jedna vitrina sa nekakvim modelima automobilčića. To nisu igračke zapravo, to... Tako je, kolekcionari, naši prijatelji nas prate sa modelima koji tematski prate ovu izložbu, tu su još druge memorabili i artefakti, recimo imamo najstariju vozačku dozvolu iz 1912. godine, znači kad je Hrvatska bila... Istekla je ili vrijedi? Istekla je, ali jedna fina, divna familija, Zadobošek, njegov sin je vozio sa Bugatijem utrke u Zagrebu, tako da to malo predmeta koji su sačuvani do Prvog svjetskog rata smatramo najvrijednijima. To je upravo ova vitrina koju sada prilazimo, je li tako? Da, recimo, evo, to je ta vozačka iz 1912. godine, njegov sin Branko Zadobošek vozio je utrke u Zagrebu. Tu se otkriva cijeli jedan drugi građanski Zagreb, 20. i 30. godina, kada je jedan svijet pokrenuo jednu revoluciju koja traje dan danas. Najljepša vam hvala, a vi, dragi gledatelji,
Ako ste gledali, vjerujem da mnogi jesu ovaj vikend utrku svjetskog reli prvenstva u Zagrebu. Sada nakon toga dođite u muzej grada Zagreba i pogledajte kako je to svoje krenulo. Zašto danas uživamo u automobilima, kako su počele utrke.